Ekonomski fakultet je ohrabrivao i poticao rad studentskih udruga kao i skupove nastale kao rezultat tog rada u svrhu sinergijskog širenja znanja. Stoga izražavam zadovoljstvo što se na našem fakultetu organizira ekonomski forum pod nazivom Neiskorišteni resursi hrvatskog turizma u organizaciji udruge e-student. Sam naziv foruma intrigira i potiče zapravo da se više sazna o ovoj zanimljivoj i aktualnoj temi. Stoga ne čudi što je privukao znanstvenike fakulteta, instituta i drugih eminentnih institucija koji se bave ovim područjem. Turizam igra vitalnu ulogu u gospodarskom razvoju Hrvatske, stoga je važno razumijevanje pitanja kojima se kretao, njegovih dobrih strana, ali i nedostataka koje treba otkloniti kako bi se iskoristile povoljne prilike koje se na tržištu ukazuju. Vjerujem da će rasprave i teze iznesene na ovom forumu stvoriti podlogu i pomoći u bržem razvoju hrvatskog turizma u godinama koje dolaze i da ćemo zapravo stvoriti pretpostavke hrvatskom turizmu da procvjeta.
samo da izgradi još dodatne kapacitete, nego i da pritom poboljša strukturu u korist objekata hotelskog tipa, znači da poveća taj postotak sa 18 na više, a da pritom ne možemo mi zabranjivati, to nije uloga države da nešto brani, ali u svakom slučaju trebamo na neki način kontrolirati daljnji razvoj ovih privatnog smještaja. Nek se ono razvija, ali u svakom slučaju hotelski kapaciteti nedostaju. Nedostaju, pored hotelskih kapaciteta, nedostaju nam i oni smještajni objekti koji su namijenjeni gostima u najveće kupovne moći, a to su recimo luksuzne vile, to su u nautičkom turizmu marine za smještaj, za prihvat luksuznih jahti i to su golf igrališta. Također o golf igrališta, to je malo osjetljiva tema. U svakom slučaju Hrvatskoj nedvojbeno trebaju golf igrališta, međutim trebamo pronaći jedan optimalan broj tih golf igrališta koja će doprinijeti poboljšanju kvalitete ponude hrvatskog turizma, pritom kad je riječ o nautičkom turizmu, mi imamo u marinama 21 tisuću vezova i Hrvatska ni u nautičkom turizmu nije iskoristila sve svoje potencijale. Danas je nautičkom turizmu i potrošnja na ostale oblike turizma nekoliko puta veća. To nam je jedna od džokera u ukupnom hrvatskom turizmu. Kao što znate, Hrvatska je iznimno konkurentna upravo u ovom nautičkom dijelu. Zahvaljujući onom što imamo, to je ljepota naše obale, naših otoka, i tu smo sigurno možemo pretendirati da budemo samo u vrhu Mediterana. Naravno da mi u planiranju novih kapaciteta na moru ne smemo pretjerati, moramo se pridržavati načela održivog razvoja i moramo da ne bi pretjerano izgradnjom doveli u pitanje konkurentnost našeg turizma. Jedna od prednosti hrvatskog turizma je sada činjenica da mi nismo preizgrađeni. Gledajući u cjelini Hrvatsku, mi nismo još uvijek preizgrađeni kao što su to neke turističke razvijene zemlje, naši izravni konkurenti. Tu prednost mi moramo sačuvati, moramo racionalno koristiti ovaj prirodni resurs, prirodni prostor. Ne smijemo se preizgraditi jer svako, ako ugrozimo pretjerano dovedemo u pitanje održivi razvoj, onda naravno da stavimo našu konkurentnost u odnosu na našu konkurenciju. Govorio sam više o obali, nam je obala i s otocima, tu je najveća koncentracija turističkog prometa kapaciteta. Spomenuo sam na početku da nismo iskoristili sve razvojne potencijale na kontinentu, oni su nesumnjivo prisutni, mi imamo, kao što znate, Toplice, imamo i brojne povijesne spomenike, borca koje je to nažalost su kastirani, moramo ih obnoviti, oni su treba staviti ih u ponudu kao posebne atrakcije. Imamo i nacionalne parkove, jedna smo zemlja u svijetu koja ima razmjerno velik broj nacionalnih parkova, time pokazujemo u ostalom svijetu da znamo cijeniti i štititi našu prirodnu baštinu. I moramo iskoristiti
ja mislim da će se plus minus ostvariti ove prognoze što je naš ministar gospodin Veljko Ostojić već izašao u javnost, da bi mi mogli ostvariti jedno 5 do 6% u financijskom smislu bolju poslovnu godinu u turizmu nego što je bila prošla godina. A znamo da je prošla godina bila jako dobra jer su nam išle na ruku, da tako kažem, eksterne prilike, događanja, razne turbulencije na tržištu, lijepo vrijeme koje je za naše kampove nešto što svakako dobro dođe. I u tom smislu ja se nadam da će ti eksterni uvjeti nama pomoći ove godine, ali samo će o nama ovisiti da li ćemo mi sa nekim revenue managementom uspjeti napraviti veći prihod u jedinici kapaciteta nego prošle godine. Nadovezala bi se na ovom na spomenuti PDV. Profesor Jučić, možete li možda reći nešto o tome kako će se rast PDV-a na robu opće potrošnje utjecati na cijenu konkurentnost Hrvatske? Možda i rast cestarina najavljeni vode struje? Ne, dobro dan svima. Pa ne bi mogao reći to. To i niko ne zna. Ali u stvari, znam. Meni ne znam, ja sam ovdje kao prostor otvoreni predaj, sad ne znam kako bi se postavio sada eksterna predaj ili prostorski za predaj. Meni prije toga rekao nekoliko činjenica zapravo. Hrvatsko turističko na fakultetu, ono što nedostaje u hrvatskom turizmu je znanje. Sad, ja nisam zadovoljan sa našim fakultetom, sa znanjem koje daje našim studentima, evo, ovo je gleda svijetla, točka u znanosti. Doneti svijet u budućnosti što se tiče turizma. I Hrvatskoj se turizam događa. Evo, sad ja sam malo zrela generacija i moja generacija zapravo nije puno učinila za turizam. Turisti ljudi ovdje kod nas dolaze zato što imamo lijepo more, sjajno sunce, imamo Dubrovnik, Zadar, Lagu, Arenu, a to su sve nama preci napravili. Tako da mi zapravo, kao što je kolegica malo prije rekla, ovisimo o ekstremnim uvjetima, vanjskim. Tako da prošle godine je bio 9. 10. mjesec topa, ljudima je bilo vruće pa su došli. Tu PDV je manji ili veći, apsolutno ne igra nikakvu ulogu. Isto tako kava ovdje, košta na našem fakultetu 4 kune ili 5, nemam pojma, a na trgu košta 10 kuna. I ljudi sa trga ne dolaze ovdje piti kavu zato što košta ovdje 4 kune. Isto tako u Dubrovniku košta kava 15 kuna, 20 kuna i ljudi iz Dubrovnika ne idu piti kavu gore u Nevesinje gdje košta jedna. Znači, prošle godine nismo mijenjali PDV pa su ljudi došli i trošili. To je ono što mučimo ekonomiju i struktura naših turista i tako dalje. Ove godine će biti dobro, ne zahvaljujući nama, nego zahvaljujući našim precima i zahvaljujući tome što je nesigurna situacija u Španjolskoj, što je nesigurna situacija u Grčkoj, ljudi koji vole biti komotni, koji neće da imaju gužu na ulicama i da se tamo prevoz ima, nema, benzina ima, nema što se u Grčkoj sad dogodilo kad su ovi štrajkovali, i ti koji su komotni bit će izbor u Hrvatskoj. Ne zbog toga što smo mi nešto napravili u turizmu, nego što to što se njima dogodilo. Prošle godine se dogodilo lijepo vrijeme, ove godine se dogodi Španjolska, kad sad počnu demonstrirati, u Grčkoj će neće formirati vladu do najesen, protestirat će, bacit će, odbijat će izloge. I jedan dio tih turista neće doći svi, nemoj to se otvore. Oni koji vole horor turizam, oni će otići tamo, oni koji vole turizam, oni će otići. Tako da, ono što će danas napraviti ministarstvo naše, iduće godine to će imati rezultate za 5-6 i dalje godine. Tako da ovaj sve pripreme, šov koje se radi, to apsolutno nema nikakve veze. Ja sam bio u savjetu svih vlada do sada i prije krize sam govorio da neće ništa bitno promijeniti. Oni idu smanjivati komunalnu naknadu, idu smanjivati spomeničku rentu, idu smanjivati ovo. Ja vidim, baš to od Njemca zanima je svi smanjili komunalnu naknadu. Kao da on zbog te komunalne naknade dolazi ili ne dolazi zbog spomeničke rente, kako i turisti kako i zašto dolaze, to je dugoročno dugoročno. I mi nama turisti, sad ja to govorim više ekonomski, makroekonomski ulaze u specifičnost, nama dođe srednja, niža srednja klasa, oni koji imaju tako to. Mi nismo privukli ljudi koji troše mjesec, mislim, po danu 200 eura. Kod nas je ta statistika govori da troši nekako 60 miliona ljudi po noćenja, 6 milijardi, to je nekih 100 eura. U Grčkoj sve oni troši više i tako da. Osnovno pitanje je, ali neću sad širiti temu, to je
smislu je struktura turističkog proizvoda. I kad gledate to, možete gledati vrlo jednostavno koji su najprihodovniji tjedni ili mjeseci koji su najneprihodovniji. Sad mi i Grčka smo najprihodovniji 8. mjesec, a najneprihodovniji vada 1. i 2. mjesec. Znači, nema razloga u Hrvatsku da čovjek dođe u 1. i 2. mjesecu. Makar mi pišemo taj neki turizam, a u 7. i 8. mjesecu dođe zbog toga što nam je priroda Bog ili predstav, znači, to vrijeme. To je problem strukture turizma. U Pariz, London i, ne znam, Rim ide se cijele godine. E sad, kad govorimo o turizmu kao nekoj djelatnosti, kao nije statistička, to je ono doživlja i tako dalje, kao i svaka druga industrija djelatnost, ona se ne može izvedno razvijati. I nama će ograničenje kao i brodogradnje, tako i turizma, ovisiti o razvoju svih ostalih djelatnosti. Treba biti usklađen razvoj sa društvenim razvojem, sa ekonomskim razvojem i sa okolišem. Tako nas, unatoč svemu što moji prijatelji, jako i Veljko, mi smo skupo ovdje studirali, tu se prijatelji smo dan danas, ja ne vidim da je Brijuna Rivijeri turističko rješenje. To je da gledajući u okoliš, gledajući u Hrvatsko društvo šakog oka. Napravit će se jedna građevina, izolirana, koliko se tu klapa okoliš, koliko se tu klapa strukturu naše kulture, društva, Pule. Kaže, neki nas smo bili skupaj misli, pa onda isto Jakovčić, govori ga ne cijeli, mi smo prijatelji, kolege, drugari, publice, bili, bijeli, tako dalje, ali zaposlit će Pulja. Ali neće zaposlit Pulja. Če je on Italijom i radit će Rumuniju, Bugarbe, Kinezi, šta znam, tako. To nije rješenje. Ukratko, turistički proizvod može biti sunce i tom, može biti sportski turizam. Znači da mi imamo taj dodatni dio sport. Ja sam organizirao neko karate prvenstvo ovdje u Zagrebu, došlo je 3000 ljudi, bili su 3-4 dana, imali smo 10.000 noće. Imamo zdravstveni turizam, imamo Nikolu Teslu, Srbi ga su jatki, što li je Srbi, što je Hrvat, on je naš i smiljena tu. I zamislite vi da napravite jedan ovako kampus, jedan fino, sportski tereni, prodavonice, spavaonice, paličani tamo peku janjetne čuvaju ovce, ono sve. I kažete, ovdje se uči elektronika. Nikola Tesla je sve ovo što danas mi koristimo iz Lune, jer smo ovi pokroli tamo FBI, CIA i tako dalje, bo što mi to je sve od Nikola Tesla. I kažete, tu je čovjeka lupio gromnu glavu i dobio to sve ideje i sad pozovete djecu iz svijeta da dolaze preko ljeta, to zapravo učiti, jer je to tu nastalo. Imamo dva akademika, dva Nobelovca, dalje skemije i tako dalje, gdje možete imati taj znanstveni turizam. Imate sportski, imate estradni turizam, imate zdravstveni turizam, imate sve. I imate čitave godine da vam dolazi jedna određena grupa ljudi i plus dođe ovih koji dođu se malo sunčati, roštivati, što je sve skupa dobro. Dakle, to pitanje je tog turizma koji mora se uklapati u društvo, ali to imali, morate imati tako organizirano školstvo da nas s ovog fakulteta, sa fakulteta fizike, kemije, da stavimo to u naš program fakulteta, da ćemo predavati dolje mjesec dana, to će grupe iz Amerike, Australije i tako dalje. Imamo taj vjerski turizam i tako dalje. Ja sam radio sa kačem s temi na temi, imamo brendiranje gradova koje u Hrvatskoj nije razvijena. Ja sam malo studio isto na
zadnje, sad kao makroekonomista, što kažu, Medveđa se usluga radi turizmu zato što voli da 20% sudjeluje u bruto domaćem proizvodu. Matematički, to je 6 milijardi eura ili 7 milijardi. Tako. Naš je bruto domaći proizvod 45 milijardi. Po toj procjeni je to negdje tu. Ali se uspoređuje se ukupan prihod sa dodanom vrijednošću. Bruto domaći proizvod je dodana vrijednost. Ukupan prihod Hrvatske privrede gospodarstva je 90 milijardi. I sad ako uspoređujete prihod od turizma sa turističkom bilancom, to je 6 milijardi u odnosu na 90 milijardi. Tako da ovdje govoreći mi smo toliko i toliko, zapravo se slabi pozicija turizma ne pojača se. To je jedan samo show koji šteti turizmu da bi se slavio ministar, koji je ministar turizma dosta bio neuspješan nakon prestanka. Svako ko je došao bio uspješan. Pa čak i majs koji nije imao nekakvi ovaj. Nije on bio ili u moje vrijeme isto. Jednostavno je ali usmirila se situacija u Hrvatskoj i ljudi su dolazili iz svijeta na tu destinaciju. Tako da kad gledate, ako je prosjek toga da u Hrvatskoj da je 50% ukupnog prihoda dodana vrijednost, onda vam dođe to da negdje 3 milijarde direktno i indirektno dodane vrijednosti se stvara u turizmu i te 3 milijarde, 3,5 milijarde stvara u odnosu na 45 milijardi, onda dođe do to po meni da je to negdje najbolje u ruku 7-8%. I zbog toga treba biti strukturu te dodane vrijednosti, gledati gdje se ona stvara, gdje se ne stvara i onda raditi strategiju u kojem dijelu te strukture povećati tu dodanu vrijednost. Pa to je posao malo širi instituta. Evo, malo sam ja prošarao i sve što mi ste pitali. Što se tiče PDV-a, po meni nikakve efekte. Ako budemo imali 9. mjesec malo gruć, poljoprivreda će nastradati, ali će turizam dobro proći. Ako bude kišno, neće vas spasiti ni PDV. Pogotovo jer kolega rekao kampovi je puno, ako dođu u ovakvu vijavice, uluje, kišno nema tu PDV-a koji će. I oni ne. Inače, ako se gleda po tome cijena da ovi ti skupi turisti nisu došli kod nas, inače smo im dosta jeftine destinacije. To vam ovi svi kažu. Samo skupo je spustiti. Ali sajdi je sve skuplje osim nas. I plus, hoćemo naprijed dobre hotele, turisti treba to, to je nužno, to se podrazumije, to je normalno, to nema cijenu. Turisti koji dolaze ti bogati? U svojim mjestima imamo 5 hotela koji su bolji od svakog našeg hotela. On nije došli zbog hotela, došli zbog onog drugog, došli zbog sportskog, kulturnog, sunčanog, zdravstvenog, estradnog, tako da. Hvala. Profesor Kesar, spomenuli sportski i zdravstveni turizam, a čuli smo i najave iz Ministarstva razvoja nautičkog i elitnog turizma. Što mi mislite, koji specifični oblici turizma imaju najveći potencijal za razvoj? Najprije, dobar dan svima. Hvala vam pozivno. Pa, zapravo, svim sferima, svim specifičnih oblika kojima se danas temeljimo da turizma u Hrvatskoj, pa možemo reći, pa, nekako zdravstveni, kulturni, sportski turizam daju nekako možda najviše ovoga svijeta budućnosti, uključujući naravno i politički koji silom prilike s obzirom na Jadransko more, na Svjetsko ime, na Zvedeno obalu je jedan od glavnih, ja bih rekao, komparativnih, da ne kažem konkurentskih prednosti hrvatskog turizma. No, činjenica je da ako odaberemo, pa je bilo koji slot, evo, na primjer zdravstveni turizam, vi znate da zdravstveni turizam se, kada govorite ovako laički među ljudima, nekako sve svodi na lječilište, znači bolnice. Dugi niz godina se razvijao takozvani lječilišni turizam koji je dobrim dijelom bio financiran od Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje, koji su tamo boravili u lječilišnom turističkom smislu, ali se njihov boravak također bilježio u statistikama boravka. No, onda se napravio jedan odmak prema jednom zdravstveno-turističkom, odnosno spa turizmu, ja bih nazvao, gdje se išto više na nakon preventivu, uključujući i zabavu i na kraju i sportsku rekreaciju, da bi jedan iskorak se unatrag, pa je možda 10 godina, razvijao wellness, naročito u hotelskom dijelu poslovanja, gdje se pokušalo obogatiti tu jednu ponudu takvim jednim wellnessom. Naravno, wellness kod nas još uvijek nije toliko zaživio koliko je to u, recimo, susjednoj Sloveniji, gdje wellness nije samo nekakva masažica negdje da vas neko izmasira u nekakvom ambijentu koji ima ugodnu glazbu,
svoj nekakav, da tako kažem, tržišni položaj izgrade na wellnessu, gdje ne bi se samo svodilo na taj fizički wellness, nego i na emocionalni, duhovni i takvi holistički pristup, prehranu i sportsku programirane aktivnosti itd. itd. Ono što bih htio naglasiti je još jedan dio zdravstvenog turizma, to je medicinski turizam, gdje Hrvatska može parirati, ja bih rekao, većem dijelu istočne Europe. Možda ne zapadne istočne Europe, a tiče se, dakle, medicinskih zahvata koje Hrvatska sasvim sigurno sa svojim kvalitetnim liječničkim kadrom može izvesti. Gdje postoji određeni resursi, kapaciteti koji nisu sjajni, nisu na razini zapadnoevropskih zemalja, ali su u rangu istočnoevropskih zemalja. Govorim, dakle, o zahvatima, dakle, nekakvih transplantacija, nekakvih operacija, zamjena kukova, do estetske kirurgije i estetske stomatologije, gdje imamo znanja, imamo ljude, imamo investitore, samo je potrebno još, da tako kažem, jedan zdravstveni okvir, odnosno formalni okvir, bolje rečeno, uspostaviti da bi sutra, kad uđemo u Europsku uniju, taj zdravstveni, odnosno medicinski turizam bi dobio, dakle, široko otvorena vrata da se razvije i u Hrvatskoj. To je zdravstveni turizam. Nautički turizam, mislim da ne moramo puno govoriti. Evo, rekli su moji prethodnici, imamo još potencijala za razvoj nautičkog turizma, za izgradnju luka nautičkog turizma kojih imamo u Hrvatskoj zbog prilike 100, od toga 60 marina, 17.000 vezova, nekakvih 20 sve skupa, 1000 vezova, što smatram da je dovoljno, možda bi ipak trebalo poraditi, dakle, na onim marinama koje mogu privući, odnosno prihvatiti plovila većih dimenzija. Jer trendovi transformacija luka nautičkog turizma, ako pratite zadnjih 20 i 30 godina, polako se smanjuju vezovi za male brodove, a povećavaju one
sami znate, ako pratite, turizam je, znači ministarstvo turizma je drugo najmanje dotirano ministarstvo iz hrvatskog proračuna. Osim tog ministarstva, znači resornog ministarstva turizma, u kreiranju turističke politike ili turističke klime ili turističke atmosfere, ako tako hoćete, ili uvjeta privređivanja u turizmu, sudjeluje još barem direktno 7 drugih ministarstava i indirektno još 4 ministarstva. Znači imate to ministarstvo kulture, ministarstvo gospodarstva, ministarstvo financija, ministarstvo regionalnog razvoja, ministarstvo zdravstva, ministarstvo poljoprivrede, ministarstvo mora, prometa i veza, sad se drugačije zove, ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja. Nemojte zaboraviti i sigurnost, ministarstvo vanjskih poslova, ministarstvo unutarnjih poslova i neka druga ministarstva. Prema tome, turizam je konglomerat svega. Profesor Jurčić je malo prije rekao, jel, teško će se bilo što u turizmu promijeniti ukoliko se ne stvori opći društveni uvjeti. Kako ćete ih stvoriti kad turizam kao sektor nije afirmiran na razini vlade RH? Rade se strategije, mijenjaju se strategije, mijenjaju se vlade, mijenjaju se ministarstva. Ali vi šaljete poruku. Ako je hrvatski proračun 120 plus minus milijardi kuna, a ministarstvo turizma dobiva 500 milijuna kuna, kako ste poruku poslali? To uopće kao sektor, kao gospodarska aktivnost ili skup gospodarskih aktivnosti nije hrvatski prioritet. Takvu poruku ste poslali. Poslali ste nadalje poruku, kao što profesor Jurčić opravdano kaže, PDV ovakav onakav, bitno je klima, znači nama se turizam dešava. Nama se turizam stvarno velika mjera dešava, upravo zato jer nije podržan od strane mjera drugih ministarstava. Kolegica Čilmar je rekla da je prema VTTC indeksu Hrvatska, ne znam, 39. i 35. na svjetskoj ljestvici konkurentnosti. To je točno. Način izračuna tog indeksa je vrlo problematičan. On preferira visoko razvijene zemlje. Jer u indeksu ulaze pokazatelji o zdravstvu, o školstvu, o infrastrukturnoj opremljenosti itd. itd. Prema tome, opet, da napravi jedan korak prema natrag. U pravilu, i da se referiram još na profesora Jurčića, Hrvatska nije uspjela privući veliki broj platežno sposobnih ili visoko kvalitetnih turista. Zašto nije? Zato sjećate se poslovice kad ja te tuži, kad ja te sudi. Kaže afrička poslovica, malo isto je možda šaram, kad se slonovi hrvaju, trava se povija. Afrička poslovica. Jer Hrvatska je trava, Hrvatska nije slon. Prema tome, u tim uvjetima vrlo je teško privući međunarodno sposobne platiše u turizam, kad vam je zemlja percipirana kao drugorazredna ili trećerazredna u svakom pogledu. Ko piše ta pravila? Piše međunarodna zajednica. Ko je međunarodna zajednica? Oni koji su izmislili globalizaciju. To nisu male zemlje. To su velike, moćne zemlje i njima najrazvijeniji gospodarski subjekti. Na tome ne možete vi reći hrvatska hotelska ponuda, takva kakva je, sa 18% strukturom ukupnim smještajnim kapacitetima, nije dovoljno dobra da ne zasluži višu prosječnu cijenu. Ali taj VTC indeks kaže, Hrvatska ne bi trebala biti, u Hrvatskoj se ne bi trebalo plaćati više nego negdje drugo. Zašto ne? To bi se samo o nama. Da bi se ta međunarodna percepcija Hrvatske mijenjala, mora postojati usuglašenost brojnih, ponavljam, preduvjeta i brojnih ministarstva. Danas ta ministarstva međusobno praktički slabo komuniciraju. Neću reći ne komuniciraju, ali komuniciraju loše. Komuniciraju loše. Bez bolje komunikacije nećemo uspjeti postaviti takvu atmosferu suradnje i takav okvir na nacionalnoj razini koji će preferirati turizam. Koliko za uvod. Pitali ste strategija, šta se može, šta se ne može. Kolegica Čižmar je uvodno rekla da ću možda nešto reći o budućoj viziji. Viziju treba promatrati, ja ću reći, pod dve komponente. Jedna je vizija interna za nas, a druga vizija eksterna za tržište. Interna za nas, Hrvate, bi trebala biti, ili ako hoćete vlast na nacionalnoj državnoj razini, bi trebala biti, turizam treba afirmirati kao sektor. Takvu dignitet. Ako mu nećemo, to su recimo i Francuzi i Španjolci napravili. Rekli su, turizam je za nas jedan od temeljnih razvojnih prioriteta.
da ne konkuriramo cijene. Mala digresija. Ne znam jesu vas učine pretpostavljam da jesu četiri režima tržišna postoji, četiri tržišne strukture. Perfektna konkurencija i oligopol. Između su monopolska konkurencija i oligopol. Turizam, za turizam je karakteristična, znači monopolska konkurencija. Znači konkuriramo ne cijenom, nego različitošću. Diferenciramo se. Hoćete Michaela Portera, guru strategije, tri strategije globalne za firme postoje, isto vredi za destinaciju ili za državu. Najniža cijena,
jedno 50 mogućih projekata realizacije Zagreba na Savi. I onda se izabere najbolji projekt. To je demokratska procedura. Demokratska procedura ovisi, ponavljam još jedan puta, o tome kako mi, kao građani, kao dionici nekog razvoja, u tom razvoju participiramo. To je ključ. To je ključ i u turizmu. Implementacija. Smanjivanje konflikata, suradnja oko ministarstava, suradnja dionika turističkog razvoja na razini Hrvatske, županija ako hoćete, i pojedinih gradova ili općina. Bez toga nema napretka ne samo u turizmu, nema napretka en general. Evo, nadam se da nisam bio previše teoretičan, ali ako bude pitanja, odgovarat ćemo. Gospodine Njirić, imate što za prokomentirati na izjave? Tu su nam lekcije dali naši stari. Kad vi dođete u stare povijesne jezgre, kao što je Dubrovnik, kao što je Trogir, kao što su ostala naša mjesta diljem Hrvatske, ne samo na moru, vi vidite koliko, kad vi sve je napravljeno u jednoj logičnom mjeri, u jednom logičnom skladu, nije bilo unutar Dubrovskih zidina razbacivanje prostora. Racionalno se koristio prostor, pametno, funkcionalno i sve je u skladu i sve je u mjeri. Zamislite kad je Dubrovnik građen, kad je građen drugi. Ljudi nisu imali toliko ni znanja, ni akademske titule, ni. Ali su promišljali, jednostavno, pošto promišljaju danas naši ljudi na selu, ja kad pođem na selo, ja se rekreiram i razgovaram sa ljudima koji iz grada rezoniraju, promišljaju. Tome znanje, promišljanje, ključ svega. Kolega Kunst je također na tragu ovog pristupa spomenuo da se u turizmu isprepleće u nadležnosti više ministarstva, više sektora. Od svih propisa tu, ključnih, najmanje je propisa za koje je nadležno ministarstvo. Ministarstvo turizma ima par zakona, zakon o ugostiteljstvu, zakon o turizmu, boravišni pristup itd. Svi ti zakoni određuju jedni pravni okvir, jedna pravila igre za dnevno funkcioniranje sektora turizma. A niti jedan od ovih propisa ne utvrđuje pravila igre za dugoročno funkcioniranje, za razvoj. Ključni instrumenti za provedbu strategije razvoja turizma ili dugoročne politike razvoja turizma su prostorni planovi za koje je nadležno ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja i model koncesioniranja za pomorskom dobru za koje je nadležno ministarstvo pomorstva, prometa i infrastrukture. I zbog toga, i sad se postavlja pitanje, što je ključ? Što raditi u takvim situacijama kad je više ministarstva nadležno u jednom sektoru turizma? Pa ključ je u suradnji, u promišljanju suradnji, uvažavanju, u dijalogu, u međusektorskoj suradnji. I kolega Kunst je rekao da ta razina suradnje nije bila sada poznata, evo ja dolazim konkretno iz državne uprave, iz jednog ministarstva. Ja ću reći da razina suradnje među svim ministarstvima, ne samo kad reći o turizmu, nije zadovoljavajuća. Pa nije ni privremena,
svi surađivati sa istim ciljem da unaprijedimo, danas je riječ o sektoru turizma, to može biti i to mogu biti drugi sektor gospodarstva. I naravno povezivanje sa turizmom, sa poljoprivredom i svim ostalim. Prema tome, ja stalno apeliram, ja dolazim iz realnog života. Ja sam po profesiji hotelijer. Ja sam danas godinu bio direktor hotela u Dubrovniku, prije rata, kad je to Dubrovni predsjednik, kad je to bio najluksuzniji, najskuplji, najuspješniji hotel na Jadranu. Ja sam čovjek iz operative. I od 94. sam u Ministarstvu turizma i stalno sam u nekom sukobu sa birokratskim mentalitetom. Ko je važniji, ko je pametniji, ko je... Pa nije niko važniji, pametniji, važno je da se okupimo, svi stavimo glave za stol i da promišljamo kako unaprijediti danas je riječ o sektoru turizma. Prema tome, kolega je također rekao da smo imali nekoliko strateških dokumenata to smo imali prvo osnovnu strategiju, pa koncepciju, pa strategiju. Ovo bi bila sad četvrti dokument. Ta tri dokumenta, imali smo dokumente, znali smo što hoćemo, imali smo čak i sugestije kako to provesti, međutim nismo to provodili. Strategije su ove do sada nismo provodili. Zašto? Zato upravo zato što nije bilo suradnje. Što je ključno ne samo donijeti dokument, što hoćemo i kako hoćemo, nego to provoditi. Kolega je naglasio koliko je provedba važnija. Pa važnija je čak i od samog dokumenta. Ako smo nešto rekli da hoćemo, idemo odraditi to. Mi smo evo sada u ovoj postupku, proceduri rasprava o proceduri izrade strategije. Strategija se radi u 13 koraka, u 13 faza i koje prate 13 rasprava. I onda smo konstatirali da je jedna od ključnih točaka cijelog tog postupka će biti utvrđivanje, i to strategija predviđa u svom sadržaju u zadnjoj fazi, osnivanje jednog koordinacijskog tijela. Pitanje je kako će se ono zvati. Možda koordinacija za provedbu strategije, koji će činiti sva ključna ministarstva koja raspolažu instrumentima za provedbu te strategije. I neobično je važno da uspostavimo to tijelo i da ono bude odgovorno i nadležno za provedbu strategije. Jer što nam se dogodilo s ova tri dokumenta koje smo imali prije? Nismo imali predviđeno to tijelo, znači niko nije bio zadužen za provedbu strategije, bilo zaduženo Ministarstvo turizma, ali samo deklarativno, bez ikakvih organizacijskih, institucionalnih pretpostavki. I naravno da je neobično važno, pošto je rekao neki dan jedan kolega, da tom koordinacijom, zovemo je savjetnom koordinacijom za provedbu strategije, presjedava potpredsjednik Vlade, u najmanju ruku potpredsjednik koji će onda sa autoritetom svoje funkcije potpredsjednika Vlade koordinirati sa nekoliko ključnih resora. I samo ćemo tako moći provesti tu strategiju. I mi imamo također, ću vam skrenuti pozornost, da imamo strategiju za strategiju razvoja nautičkog turizma. I također je predviđena koordinacija, međutim ona je krivo postavljena, preširoko je postavljena, prevelik broj članovima i njoj i nema ovu uloga predsjedavajućeg nije značajna, tako da nam je to jedan od problema. Eto, to je. Ovo sam na Kesterku, možda se vi upacite u raspravu na teme vaših strateških istraživanja. Vezano za strategiju, mislite da to ide u dobrom smjeru ili spominjali su profesori vezano za znanje? Što mislite, je li ima među nama planetim studentima takvih potencijala, da li to kreativnost? Sustav, je li on dovoljno dobar, je li nastavnički kadar dovoljno dobar, jesu studenti koji izlaze iz ovih klupa dovoljno dobri. Možda bi se tu trebalo zaustaviti, ne kao ne
značilo da se treba napraviti kompletna sistematizacija radnih mjesta u turizmu. Ne govorim o ugostiteljstvu i o turističkom posjetištu, nego kompletno turizmu. Naravno, prvenstveno riječ je o stalnim radnim mjestima, pored toga naravno i sa sezonskim. O čemu je riječ? Riječ je o tome da na nekakvom, ajmo možemo reći tako, konobarskom mjestu, da se sjedne nekakav kemijski tehničar, ja smatram pogrešno. Ja. I smatram da je netko koji je završio za konobara, kvalificiranog konobara, 3 godine srednje škole, sasvim sigurno puno kvalitetniji djelatnik nego što to može biti jedan kemijski tehničar. Kemijska struka je izgubila čovjeka, ali je izgubio i turistička struka. Jer netko ko može slobodno zaposliti kemijskog tehničara na mjestu recepcionera, na mjestu turističkog vodiča ili ne znam koga sve ne, na bilo kojem radnom mjestu u turizmu je promašaj. E sad, da se vratim na obrazovni sustav. U današnjim socioekonomskim uvjetima, u uvjetima Bolonje, ako govorimo o visokom obrazovanju, smatram da je naš sustav dobro postavljen. Dobro pliva koliko može plivati u ovim okolnostima. Problem je što radna mjesta, odnosno poslodavci, ne mogu, odnosno trenutno mogu, zapošljavati koga god želi na bilo kojem radnom mjestu. Bez da taj netko posjeduje određene certifikate za svoje radno mjesto. Kada jedan event manager bude imao certifikat za to radno mjesto, a ne neko koji je organizirao tulume u SC-u, skupio 3 metra ljudi pa napravio dobar tulum i sad svi rekli da je odličan event manager i sada radi za nekakvu hotelsku korporaciju ili za nekakvu turističku zajednicu, sve jedno, teško možemo očekivati da ćemo napredovati u smislu izanje kvalitete usluga u turizmu. U tom smislu, kažem, obrazovni sustav, da, dobro je postavljen u ovim okolnostima. Može li bolje? Može. Ali za to nam treba ipak, ja ću reći, jedan znanstveno-stručni pristup u smislu certificiranja radnih mjesta, da se zna koga i u kojem vremenskom razdoblju moramo mi proizvesti kao obrazovni sustav. Tek tada će biti sreće. Profesorice Čižmar, u kojoj je mjeri kontinentalni turizam dovoljno iskorišten? Čini mi se 4% svih smještajnih kapaciteta u turizmu.
gradimo željeznicu da Hrvate pretvaramo skladištare, utovarivače, pretovarivače i tako dalje, ne razvijamo mozak. Kad sam govorio o Brima na Rivijeri, to ja sam rekao s tome kolege prijatelje, tu smo skupno studirali Turkis i tako dalje, i kad sam rekao znanje, kad pitam. Znači, kolega je malo prije pitao da li znate tržišne strukture, vi znate koji ste bili kod mene kad dođete na trećoj, četvrtoj godini, makar to možete znati iz prve godine, ja vas pitam tržišne strukture, tako da vjerojatno bi to trebali znati. Ali ono što se nauči ovdje, trebalo se učiti, je upravljanje prostorom. A svaka strategija počinje od prostora i od ljudi. Dakle, kako dignuti kvalitetu prostora i kako dignuti kvalitetu ljudi. I sad kad sam uzeo tu Brioni Rivijere, što moj ko sam rekao prijatelji, pa mogu to napadati, znači, mi tražimo od nekog da riješi naš prostor. Ali znanje o upravljanju prostoru trebao mi u školu znati da to dignemo dalje. Moramo znati naše arhitekte, naše ekologiste i tako dalje. Neki dan ministrica kulture sad se broji i boji pred Čačićem i pred Linićem, ona kaže da će tražiti minimalne zahtjeve, kulturne zahtjeve zaštite kulture na tom prostoru. Pa to je antidržav, antinacionalno. Ona treba tražiti prije svega maksimum zaštite kulture, ono što je bitno u turizmu i u našoj društvu i kultura. Jer kultura je puno duža nego što je hotelsko naselje, kultura je puno duža nego što je jedan zakon, nego što je jedan hotel. Kultura je ono što daje našu kvalitetu. Ja kad kažem da se treba turizam uklopiti u našu kulturu, da prije svega moraš znaći što ti je kultura, sačuvati kulturu i uklopiti kulturu. Pa ne možeš mi tu plesati van tu plesati, znači to je istorija u Afriku, recimo, ovdje imamo nešto drugo. Tako da je kultura jedan od bitnijih elemenata, osim ovo što nam je priroda, kultura je tada priroda, tako da je to kolom sa Rimljanima su napravili to oko. Znači, da gledajte što donosi investitor. Donosi investitor znanje kako će se zgraditi, ne gleda na vaš prostor, gleda kako taj prostor iskoristite za svoj najveći profit, baš da briga kako će buduće generacije onda raspolažati s tim prostorom, će uništiti prostor. Znači, to odluka mora biti naša, a ne da vama neki investitor, bez obzira bio hrvatski, bio strani, ureći je prostor. Znači, upravljanje prostor, to naučimo hrvatsku, arhitektura, zaštita okoliša, onda da, ono što učimo na fakultetu, istraživanje tržišta, kako, što traže ovi više platežni turisti, kako uslugu traže, to istraživanje u Hrvatskoj još nismo napravili, ja kad sam bio ministar, to vas tražio, idemo na taj projekt. Ne pitati ove turiste koji odlaze Hrvatske kako su zadovoljni, šta bi htjeli. Nego otići na naša destinacijska tržišta i pitati što oni žele. Zašto žele dati 200 eura po danu, ono stoji što mi sad daju, stoji. Pa to je sve znanje. Na kraju, to treba sve isfinancirati. A u Hrvatu je hoće novce. Novce zato su bitni, ali za državu apsolutno nisu bitni. Za pojedinca da, a za državu ne. Mi imamo štampari to novce. Ali morate znati što nije problem štampiti novac. 100 kuna ako napravite jedno lita dingača. Ako napravite 100 kuna pa kupate širaz, onda se napravite katastrofu. Znači, novac nije problem. Ti investitori koji dolaze, oni prvenstveno dolaze sa znanjem, kao što sam prije rekao, kako iskoristiti te resurse vaše u svoju korist. I zato je taj problem Hrvatske, što Hrvatska vidi ekonomiju u jednoj fazi, kupi i prodaj, a ne razvija taj problem. To se isto više manje, kako se ja shvatio ovdje, da li su to neusklađena ministarstva, tako da ne postoji to znanje, što se čini sadržaj nekog objekta, nekog procesa, nešto aktivnosti, a kad nema tog znanja, onda normalno da ministarstva ne razgovaraju. Svaki ministar ko dođe, on misli država počinje s njim. Drugi problem naših ministara i naših političara je to, kad dođe na jedno ministarsko mjesto, misli da mora biti akademik iz tog područja i ne usudi se pitati nego ko zna. Mi smo imali ministra ekonomije koji se ponašao kao Nobelovac iz ekonomije. Sutra je bio ministar obrane, se ponašao kao Mahamara, da on ima sve obrane. Zato kad
potrošiti novce na marinama, teško ćete isplatiti od društvenog polja marina, teško ćete isplatiti sa tom zaradom i tamo vezom na tome, nego zapravo je zarada onim popratnim djelatnostima gdje čovjek ti bogati ne siđu sa tih svojih jahti, brodova i tako da li potrošiti novca. Kod nas u marine bojim se više fokusirane na vezove, pa kilište brodova, onda vam to potiču građevinski lobi koji vole betonirati. Zato kad pogledate najviše inicijative za izgradnju turizma je betonaža, a ne turizam. Svi gledaju to ove tisuće kubika betona, a marina je tisuće kubika betona. Šta je bitno? Marina nije bitno, je to samo tisuće kubika betona. To je sad problem. Sada i u Hrvatskoj taj stil da zvako betoniranje Hrvatske je ekonomska aktivnost, a to nema veze sa ekonomskom, a najmanje sa turističkom aktivnosti. Opet se vraćam znanja. Imate znanje, novce imate ovdje iz Rokatinskoga, samo morate znati za što. Ako nešto bi meni morao uvjeti, ću vam da sad od drugog predavati. Pa evo, mislili smo da se ovim završiti, pa je eventualno ima koje pitanje iz publike. Imam ja pitanje za bilo koje znao to, jednog informacija. U svakom slučaju, mi svi znamo da je znači, malo i srednji poduzetništvo, znači pokretač općenito svega, pa me zanima svako od nas, mislim svako, većina zapravo ima nekako zemljište ili nekakvu staru kuću od bake, djedova i tako dalje i ne znaju šta bi s tim. Znači, je postoji unutar ministarstva gospodarstva ili turizma da zajedno sudjeluju u nekakvom inkubatoru ili trustu mozgova gdje se mogu naši ljudi što fizički, što pravne osobe obratiti i tražiti nekakve savjete ili ne znam, zapravo cilju svakove države i nas da to zaživi. Pa sad ne znam je li postoji takva nekakva vrsta ili zapravo sve čovjek mora sam ako ima kapital ili, ne znam, evo, tako, nekako znamo. Mogu ja nešto na tu temu reći, naime, to je, ajmo reći, jedna od rak rana naših ja bih rekao čak i političke poticanja malog i srednjeg poduzetništva, naročito u turizmu. Imate dosta slučajeva kad su neki, ajmo reći, ljudi iskoristili ta poticajna sredstva, napravili objekte za koje su dobili nagradu, bili proglašeni ugostiteljem godine ili malim hotelijerom godine, nakon isteka grejs perioda su propali. Prema tome, sasvim sigurno na razini pojedinačne poduzetničke inicijative, to je veliki problem, da ja bih rekao, upozorio bih na dva ključna momenta. Prvi moment je taj da u pravilu ljudi koji žele ući neki poduzetnički poduhvat u turizmu, previše su sigurni u vlastite sposobnosti. Turizam je, ja ću napraviti, svi će dolaziti. Morate znati da se turističko tržište toliko segmentiralo i toliko individualiziralo, da vi ako danas napravite objekt za svakoga, to je de facto objekt za nikoga. Prema tome morate znati prije svega koju tržišnu nišu ćete ciljati. Ko hoćete da vam bude gost u vašem objektu, to je prva stvar. A druga stvar, kad znate koga ćete ciljati, onda prilagoditi znači, sadržaje u tom vašem objektu, to je ciljano potražnje. To je prva stvar. Druga stvar, i to neće biti dovoljno, jer ponavljam, mi smo svi jako pametni pojedinačno, jer ne volimo puno pitati. I u sklopu ove naše strategije koje izrađujemo, između ostaloga, bit će jedna od mjera, jedan od projekata, ako hoćete, centralni poduzetnički servis. Znači, na razini države ili na razini pojedine županija, mi želimo uvesti nekakvi, nazovimo ga one-stop shopping centar, koji bi malim poduzetnicima i ljudima koji se žele uključiti u turističko prerađivanje otvorio oči i rekao im kako da izbjegnu greške koracima, jer najgore je krenuti, uložiti, ne znam, 2 miliona evra u nešto i onda proljevati suze kako to ne funkcionira. Ja? Znači, razmišljamo o tome. Ima li možda još pitanja? Samo bi na ovo što je rekao kolega Kunst i dodao jednu praktičan savjet. Onaj koji, ako imate ideju, otiđite, napravite jedno malo istraživanje. Napravite istraživanje, sjedite u auto i otiđite one objekte tog tipa na koje vi promišljate, vidite među njima ko dobro posluje, ko loše posluje. To pitanje restorana, vi danas da obiđete ne znam, okolicu Zagreba, pa ćete vidjeti restorana koji zjape prazni, a vidjet ćete restorane ispred koje je, ne možete naći park i mjesto, da ne govorim mjesto, morate se čak subotu u nedjelju napraviti rezervaciju. A čudite se kako ovaj ne radi i kako.
isto napravite to. Ako je to bakina kuća, kao što ste rekli, pa uredite u ne znam što, ugostiteljski objekt, restoran, tipa restoran ili nekakav mali smještajni objekt, obiđite i vidite. I gledajte, poduzetništvo, nemamo svi skromnosti za poduzetništvo. Ja sam imao jednog školskog kolegu koji je zaostao dva puta je padao, jedan po osnovnoj školi, jedan po u srednjoj školi. Međutim, on je danas uspješan poduzetnik, ja nisam. Prema tome, pazite, poduzetništvo je specifično. Tu treba ima feelinga i možete sve vi, ako je 10 elemenata je važno za recimo uspjeh vašeg projekta, vi možete pogoditi svih 9, a da ste promašili na jedan. To je jako suptilno, prema što je rekao, tome što je rekao kolega Kunst. Najbitnije je, i vi ste rekli profesor Jučić, blago ovom čovjeku koji je svjestan da ne zna sve i koji je slobodan i koji će pitati. Najviši krug prijatelja koji se neće rugati ili će napraviti ovako istraživanje, otići obići u okolicu Zagreba i vidjeti. A jedan ti je onaj koji misli da zna sve. Ja, nažalost, imam prijatelja koji ima jedan mali obiteljski pansion u blizini Jastrebarskog. Ja sam savjetnik ministra, ali imam iskustva kod hotelijera. Ne mogu ja ovom prijatelju nikako da savjet. Neće nijedan savjet da prihvati. Pa čak i da stavi table uz cestu koju dovode gost, usmjeravaju prema njegovom. Jer je tvrdoglad. Dobar je, ali koliko je dobar, toliko je tvrdoglad. I on je danas u nezavidnoj financijskoj situaciji. Prema to je, treba biti svjestan da ne znate sve i postoji konzultanti. Konzultanti, ljudi koji to znaju, koji će vam da savjetati, koji treba platiti. I možda je nekad, ja bih rekao čak, da je jeftinije platiti dobro konzultanta, nego krenu sam pa uču rizik i propasti. Evo imamo još jedno pitanje, stvarno predova za kraj. Ja vas pozdravljam, ja sam Petar Perkušić, inače sam ministar Pekleto projekt. Profesor Kruška me pozva, jer poručuje da se neće sada dođe mi sa Kruška. Od vas ovdje, pa mi su zvali da napravim jednu prezentaciju projekta Pekleto. Radi se o projektu Kroacija, evo tu dobro.
prepreka da realizaciji projekta susret s ministrom zavoda. Ako je projekt dobar i ako je on realan, onda će se on realizirati bez obzira na ko bio ministar, da li se sreo sa ministrom. Ja sam imao jedan slučaj kad me zvao gospodin koji isto tako pribavio puno podrške od ne znam koga, čak on je bio povratnik iz Australije pa imao preporuku veleposlanika iz Australije, pa ovoga onoga riče, ja ga ono prostija, što vi želite? A kaže, ja bih radio ovaj hotel u Krapini. A ja kažem, čujte, ima li hotela u Krapini? Pa kaže, ne. Pa ja kažem, što mi je problem da zgradite hotel? A ja bih htio doći do vas u Lipu. Dođite za Boga, dođite. Ali ne možemo vam mi, ono je to očekivano da ćemo vam mi pomoći zgraditi hotel u Krapini. Mi smo tad imali jedan program sa državnom